Američki helikopteri Black Hawk iz sastava mirovne misije na Kosovu sletjeli su u Zagreb u vrijeme kada Hrvatska razmatra modernizaciju svog ratnog zrakoplovstva i razmišlja upravo o tim helikopterima kao jednoj od opcija. Čim je 6 američkih helikoptera, poznatih i kao Black Hawk, sletjelo na zagrebačku zračnu luku Pleso, odmah su se vratili pod oblake. Helikopteri su stigli iz Kosova u sklopu redovite rotacije. Prošli tjedan krenuli smo iz Njemačke kako bi došli sa 6 helikoptera do Kosova. Sada kad smo stigli u Hrvatsku, obavit ćemo kratku provjeru helikoptera, nakon čega se vraćaju u Sjedinjene Američke Države. Prije nego se vrate u SAD, američki piloti imaju još jedan zadatak koji moraju obaviti. Sada selimo helikoptere prema njemačkom gradu Wiesbadenu, gdje ćemo sudjelovati u misiji nabave novih helikoptera. Postojala je mogućnost opremanja hrvatske vojske helikopterima. U ratnom zrakoplovstvu smatraju ih idealnima za operacije u kojima sudjeluje hrvatska vojska. Istu mogućnost nije odbio ni zapovjednik hrvatskog ratnog zrakoplovstva Dražen Ščuri, koji je rekao da prije treba provesti financijske studije, ali da bi volio ovakve letjelice u svojoj floti. No kako bi provjerili kako rade, piloti su demonstrirali dio njihovih sposobnosti. Sretni smo jer smo mogli svima pokazati koje su mogućnosti ovih helikoptera. Nadam se da je let bio ugodan. Polusatni let nad Zagrebom i okolicom bio je više nego ugodan. Inače, Black Hawk je standardni helikopter u američkoj vojsci i vojskama nekoliko drugih zemalja, poput Japana, Australije, Južne Koreje i Kolumbije, a možda uskoro i Hrvatske. Marko Hadžur, N1 Zagreb.